Poslovni ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam Brada i ljudi danas. Kao što vidite, došao sam do 2000 trofeja i testiramo Dajna Majka. Igrat ćemo evo ko prvi invajta kao i uvijek. Naravno imam nešto free u shopu, tu sam već bio provjerio šta je prije što sam sad ušao. A to ćemo sad pokupiti. E, ok, Brada, znači bio je bio jedan lik, znači neki x mare koji je kikovo spočeo kikovat sve ljude iz klana i zato ste svi izgubili eldera to je, ne eldera, ja sam na dakle, Clash Royale navikao senjora a, i više neću nikom ni davat senjora. Ja se ispričavam ono, ako sam nekog uvredio s tim, ali diktatura je diktatura, ne može niko e, ništa da napravi klanu kad sam ja lider i vi memberi. A, znači ja imam poštovanja prema nekima više nego od nekih drugih naravno, ali e, niko ipak ne može imati senjora iz očitih razloga, zato što sam znao da će se ovo kad Morat morate desiti. I hvala Bogu sam ga na vrijeme uhvatio i kiko sam ga iz klana. I ako neko ima ekstremare, ako neko je lider nekog klana, i ako mu je ušao mare neka kika pičku odma, da mu ne bi usro klan. A sad mi možemo nastaviti... E, e Sad mi možemo znači igrat sa vama, koristit ćemo majka kojeg sam dobio nagradu za 2000 trofeja, znači to sam uspio ispušati. E, ovo vam ljudi naravno ne radi, i mislim možete pokušati šta, šta vam ja mogu, ali ne radi vam to. E, Krši se is, is, isključio iz našeg kluba. Dobro, znači radite što god hoćete, ako ne možete uđete u naš klub. Čakaj, ne tu. Uvijek uđu mu kričet. Snijam, snijam. pozdrav za vas. Znači, ne znam što on je izašao iz klana, on je bio dobar tu u klanu, <laughs> ne zašto. Meni je bitno da se zako King ne vratio, sad ćemo vratiti na 2000 trofeja i počinjemo lagano slabije ponovo kick. Uh, ajde jebote, ako ćeš se reklamirat, ovdje uh, izađi ja odigrati. igrati. Neću Brawl Ball, ajmo sad nešto drugo. Zapravo, idemo zapravo izaći s tima i idem, uh, idemo, znači, uh, na majka testirati. Stavit ćemo, znači, ovdje na Solo Showdown, jer ovdje uh, samo se uh, ne igraju, nego nešto pišu po chatu, pa nešto tako. Igra mi se igrica, pustite me da igram igricu, jebu vas Idemo s ovo šodan, čisto onako da testiram lika jer ne znam uopće kakav je lik, ne znam šta radi. Mislim vidio sam ga kako drugi ljudi. A, uf, najgora moguća mapa, ali dobar brawler. Imun, kako imun? Aha, shield Mislim da ja mogu ovako da bacim ove dinamite po ovim kretovima. A moram čekati da se reloadam tako da mi ne može... U, šest! Kad si šest sin skupio i sad ima osam. I, I, to nije niko gubio. Znači to je sve skupio od kreditova. Znači rosa zapravo i nije loš toliko. O, ok, ovo sokiće onaj što se dobije kao možemo da sok. Ili šta već. Znači dobro, imamo to. E, sad ćemo znači Nekog valjda upit će kako, U da me pogodi ovako kao travu, uspije nekog pogoditi, da mi je tu Ovova isto ima, ali ovo ne daje ma helta ništa ovaj sokić, samo da, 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 da napada to jači Ovalki je dobar za provjeravanje po travu, oho, oho mene je nafato ovaj, ništa od mene ovdje nema Mislim zna kako um, možete odvratiti rosu ako ne želite da vas vata morate bježati od nje i morate mu ovo ako imate na ovo Međutim, ja to nisam uspio jer nisam vidio ne lubanje, ali dobro mi se to u plusu i to je easy u plusu, pošto ovdje je prelako biti u plusu kad imate novog nekog brawlera, imam 2009 trofeja sad. Dobar je brawler, ako sviđam se možda nije najbolji za dana ali definitivno ima, sigurno ima neki game u kojem je on dobar, u kojem je on bolji. Da vidim samo element, je li mene onaj opet ušao u klan, pošto budeš banan nakon... Samo 24 sata, a ja ću ga banat ovdje za uvijek iz ovog klana. Nije ušao, ne, ne vjerujem da on ima manje trofeja sad od ovih ostalih. Hm. Ja znam, nije više ušao on. Da, ne ni nija preporučio da ulazi. Hoćeš sa Nikolom Kingom i sa mnom, ajde možeš s vama da igram, ću samo čeka da, da odštikliram, kako to već kaže kako se... Eee... Uh, uh, a, hoću. Uh, znači tu smo otičale. Taj nam je da naravno doći da ti tiče trofeja. Znači na jednoj najlakši broj je za tičac ovaj star road, to je trophy road. Imamo boa. I uskoro ćemo imati, znači, mislim da tu više nema brawlera sad za trofej, sad su samo ovi mega boksove što je iskreno i bolje od brawlera, jer dakle, ako dobijete mega boks, valjda ste ne dobiti nekog brawlera. Možda, možete, možda, sad ću ja sljučiti u, u stvari ja ću vas invajtati jer neću one vaše igrice koje vi stavite onaj Brawl Ball. Mene to ništa ne ide. Uh, Pošaljite mi friend request. Oh shit, znači znači to da vas mogu prihvatiti i da vas mogu i to je pošto ne vidim trenutno da ima nikog od vas u klanu Legendar Milca nju imam zapravo ajde nju ćemo i pa nek ona onaj doda uh, ovoga drugoga mislim da njega nijem čega kako se on uopće zove Nikola King Nikola King ima njega je tu stava dobro je znači ušli smo Znači game grab naravno tu radimo ajmo odmah redi <coughs> nemojte mi pisati početno ništa molim vas Browsing events, eh, džabati igramo ovu. Znači, sljedeći gledaj još ovaj game. E, pušao sam, znači, dnevno 300 trofeja i zadnja dva dana sad nisam igrao. Mogao sam na 2600, tako nešto biti sad, ali ono, ne pušam se sad baš nešto. Sad igram više iz Jam, sam samo otljučat neke brawlera, čisto imati neki dobar rank. O, vidimo ovu, ovu sam vidio zapravo. Ne, to nije bila ona, to je bio on ovaj bombaš. On ima jedan trofej za sad. Vaj pa mi nema neke brawlere za ovoga, iskreno. Oni imaju neku bolju kombinaciju. Oni imaju isto poko, a to je dobro, bar. Čekaj, gledaj sad kako ćemo uštekati uštekat to u bombicu, a kad biži, u, u, pogodilo ja mislim. U, ja već imam ponovo power. Kako ih ne pogodi? Ubaci to tu, bravo, dobar heal. Pogođen. I ja sam pomo... Pogođen isto, dobro sam, pogođen. Sad samo čekaj, trebamo znači biti. Of, Nikola, tu oh, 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 oh. Ja kažem, treba biti odvojeni od ovoga. Tu smo, eh. kako bi sad to rekao, obostranu diobu eh, napunili, ali nema veze. Malo ovdje nekog. Nema nekog tu. Eh, on sad svi vamo na centru i poko je tu. Znači, kupimo ovo. Eh, oni su obali njih tu. Bravo, imamo osam. Mislim da je ovo kombinacija koja nema neku budućnost, tu smo ubili poko, tu smo ga izjebali, znači bacamo bombu po ovome rudaru I dovršavamo ga bombama ako uspijemo, dobro on ga je tu dovršio Ovoga ćemo odmah mu dati do znanja, ima power, ima power sve će nas ovdje izjebati ako ga ne napadnemo, to je to Dva 1 GG za veliko je igrao s nama, unlucky, ali mi ćemo tu uzeti naše trofeje, a on je više stresi drugi put Znači rank 2 odmah Dynamite, to je easy, a njega pušam do ranka 10, 11, 12, zavisi u koliko bude koristio dobro na poma, ali ćemo. mislim da me on nije neki baš za pušat tako dobar. Lik, imamo big box, šta ćemo dobiti iz njega, ćemo dobiti kitu kao i uvijek što smo dobili iz njega, a bar mogu nešto upgrader, šta mogu upgradati rosu, ajde izjemo. To odmah da upgrade amo. nije ona loša heavyweight. Social znači, tu smo dobili još jedan friend request od ovoga lika. Podigao sam ovo nazad na 2000, na 2000 da, E, imali smo 270 tisuća, bili smo 48. u Hrvatskoj klan. Opali smo zbog onoga istog dotičnog kojeg sam već rekao, ali ne može nam ništa. Sad, sad sam znači osiguro klan, sad nam niko ništa ne može. A mi je odgrad, ovdje još Angi i pokušat uzeti još jedan i onda će to biti to za današnji klip. E, izbacio sam malo duži klip. Zato što e, nisam snimao 2-3 dana i onda vam se ja odužim sa nekim malo dugačkim klipom, to du, du, dužim klipom. 2015. Dobro, znači sam malo dužim klipom, vam se uglavnom odužim. Tako da, eto. A redi što ja nisam redi, kako nisam redi. Neko od vas nije redi. Nikola nije redi, jeste, sad je redi. A jebote proti koga mi igram ovo. Ajde sad nam je... Po meni malo bolja kombinacija. Imamo za daljinu, za blizinu i za onako medium što sam ja otprilike, tako da mislim da bi s ovom kombinacijom tribala, ajde, tako nekako pobijeti Onda imamo robota, predikt, predikt, dobar predikt, tu smo ga izjebali, još jedan predikt i tu smo ga isto izjebali. Ovoga debilčinu, znači ovaj kralj gore, znači ovaj džer, mul. ne znam sad kako se zove njegov brawler, uglavnom to je brawler za showdowna kojeg, e, sam zbog, kojeg sam ja šesto trofeja bog te ispušao, ne, ne nisam sa njim, ali sam zbog njega definitivno ispušao toliko jer E, nisam ovo loš predikt, loš predikt Mislim ne ja dobar loš predikt, samo ima predikt jer vas usere ili vas ne usere, <laughs> tako da to je to Ali ovdje nas nije usralo na to sam mislio U, ima power, ima power to rješavaj, to je to Ja sad so imam kupim neke potencijalne gemove nove, mm, svi smo iz... uh Oni imaju 6, to je za***o, ove sam ovoga iz**o, pa što je izvodi? To je u mene pogodio zato što ima power ja imam tri ova, ja ne znam zašto ja to štedim. Nikola je ubio ovoga i sad će ova dvojica koji imaju štit i imuni su na moje bombice tu uh, lako uzeti sve to. E, ne smimo da to ovo da ima sve. O, oh, pop, pop, dobar predikt, ali nećem skin puno helta zato što ima ovaj shield, ali on su tu nju uspjeli Nadam se da sam vam to lijepo sve namjestio te gemove. E sad Nikola ti bježi, a ja i ovaj ćemo te brant koliko stignemo. To je i ova, pošto Milica, to je valjda žensko ime jebolo kako ja to tako govorim. Još jedan predik bombe i tu smo je izjebali isto tako. Znači i ovoga ćemo sad uspjeti ubiti tako. GG za vas dvoje Legendary Milca uh, i Nikola King. Tu smo uspjeli da osvojimo dva iz Viktorija. Znači nije, nismo imali nekih većih problema, nismo imali team countdown, ništa. Znači tu smo dominirali. 2021 trofej. Uh, GG za vas, znači uh, Mimi i Tamper su uh, smo igra s tobom ako nije problem. E, e poslije ćemo igrat kam se bude dalo igrat, sad sam dobro odgrao. E, idem dalje, vidimo se. Znači, čujemo se, vidimo se kako god. Uglavnom, to je bilo to sad, ljudi, za ovaj video. Vidimo se u sljedećem videu. Ostavite subscribe ako niste. E, I to je bilo to. Pozdrav!